Europski parlament je 2008. godine donio rezoluciju kojom je pozvao sve svoje članice na obilježavanje dana sjećanja na žrtve totalitarnih i autoritarnih režima, fašizma, nacizma i komunizma. Upravo projekt groblja mira na Bilima plemenito je djelo kojim se želi sačuvati sjećanje na žrtve Drugog svjetskog rata i poraća. Današnju svetu misu predvodio je biskup Petar Palić, koji je istaknuo kako istina nema alternative i da samo ona učvršćuje mir. Molitva za pokojne nije nikakvo veličanje bilo čega i bilo koga, nego skrušeno i pobožno djelo u kojemu u molitvi i po ovoj Kristovoj žrtvi iznosimo pred lice Gospodnje boli svoga srca i neizvjesnosti za sve one koje ljudska mržnja ubila i oduzela im mogućnost iznošenja bilo kakve obrane i življenja života kao Božjega dara. Veliki broj ljudi na dostojanstven način danas se prisjetio svih onih koji su svoje živote dali za slobodu hrvatskog naroda. Mnogima od njih nije se imala gdje zapaliti ni svijeća, a danas je to ipak drugačije. Narod je željan mjesta gdje može odati počast svojim žrtvama. Kroz dugih, predugih 45 godina jugokomunističke strahovlade, ne samo da se nije moglo odati im počast, nego se oni uopće nisu smjeli ni spominjati. A mi im sada dajemo ime, dajemo im prezime, to je na svakom ovome križu, ime oca, godina rođenja, godina smrti. Znači, na jedan način mi ih vraćamo među žive. Želimo ih se sjećati, želimo im zahvaliti da mi danas imamo ovu našu slobodu. Crkva je po uzoru na crkvicu Udbinu, sjećanje na stradanje Hrvata na Krbavskoj bitki. Na sredini je centralni bijeli križ po uzoru na Vukovarski križ. Bijeli Vukovarski križ na Dunavu koji je u spomen svih žrtava Domovinskog rata. A ovaj kompleks okolo bijelih križeva koje svake godine sve i više se podiže i širi, nažalost taj broj je velik. U planu je da ovdje jednog dana bude 55.000 bijelih križeva, koliko je okvirno po procjeni broj žrtava koje su stradale Drugog svjetskog rata i poraća. Blagoslovljena su i nova 342 križa za žrtve s područja Brotnja. Samo na području Hercegovine ubijeno je i poginulo 20.000 ljudi. Iako se trebamo okrenuti budućnosti, prošlost treba postaviti na zdrave temelje i samo istinom doći do pravog puta. Vrijeme je da se konačno ljudi koji su nestali dobiju svoje ime i prezime, ako ništa da se oni njihova obitelj more pokloniti, makar na imaginarno mjesto, ali ipak je to mjesto koje može, ako ništa, posjećati na one koji su nestali. Mjesto na kojima se sjećamo, svi oni koji su pali za slobodu hrvatskog naroda pod različitim zastavama i različitim znakovljima. Mi koji, dakle, danas predvodimo hrvatski narod, sigurno tu žrtvu cijenimo kao temelj onoga što danas mi uživamo. Na kraju krajeva, bez obzira na probleme, uživamo jednu slobodu hrvatskog naroda. Evo i ovdje u Bosni i Hercegovini i u Hrvatskoj. Današnja svečanost organizirala se pod pokroviteljstvom Hrvatskog narodnog sabora, a predsjednik Čović istaknuo je kako su Hrvati civiliziran narod i da drugima mogu biti primjer u odnošenju prema ostalim vjerama i nacijama. Sve žrtve križnog puta stradali su primarno zato što su bili drugačiji. Bez obzira da li su na drugačiji način molili Bogu, iskazivali znači svoju vjeru ili se drugačije promišljali svakodnevni život. Zbog toga nešto što nama mora biti opet sveto poslanje, a to je obaveza politike i svih nas koji ime Hrvatskog narodnog sabora danas djeluju u Bosni i Hercegovini, pa i politike hrvatskog naroda u Republici Hrvatskoj. Jednostavno ne dozvoliti više bilo kada da različitost gledamo drugačije. Mi s te strane moramo biti do kraja racionalni, razumni, tolerantni prema svakom obliku različitosti, prema svakom živom biću, bez obzira iz kojeg dijela svijeta dolazi. Današnjoj svetoj misi nazočili su brojni vjerski, kulturni i politički dužnosnici hrvatskog naroda. Europski dan sjećanja na žrtve komunizma, nacionalsocijalizma i fašizma na groblju mira obilježava se od 2013. godine.